Verica je pobjedila rak dojke, no borba je ostavila traga na njezinoj koži i kosi. Zato su je kćeri odlučile nagraditi tretmanom u režiji Sve u 6 makeovera. Prva postaja Poliklinika Milojević. Pa jesu mi uvijek te bolesti su uvijek govorili da sam 10 godina mlađa nego što jesam. A da? Da, a koliko sad? Koliko godina? 50. Če prije su govorili da imate 40? Da, a sad sam, pa ja osjećam da sad baš izgledam pak duplo starija. Pacijenti kao vi su ti koji je meni još veće veselje da možemo nešto napraviti sad za vas. Da se veselite životu još više još sa novim izgledom. Kemoterapija kako god strašno pomaže, naravno i nužna je u određenim bolestima. Oštećuje druge stvari, tako i kožu koju mi možemo malo zaliječiti. Doktor Milojević odlučio se za tretman dermalnim filerima i plazmom. Prvi na red su došli Veričini podočnjaci. Tamne su udubine na očigled nestajale. Znači, gornji dio smo napravili, podočnjaci su već sada 60-70% bolji. Oni će još kroz idućih par tjedana biti sve bolje kako se kolagen stvori. Mislila sam da će biti bolnija, ništa se ne osjeti, super je. Malo ono, super, ništa. Drugi dio ovog nekiruškog faceliftinga gdje ćemo staviti malo filera i u ovaj dio kože koja se isto ispraznila i dobit ćemo, nadamo se, malo ovako jedan efekat jednog malog nekiruškog faceliftinga. Podočnjaci su manji već. O. Kad opustite lice, više udubina nema. I vidite kako vam je čeljust puno ravnija. Po noću u lice smo vratili filerima, a onaj zdravi sjaj koji je nestao s kemoterapijom vratit će tretman plazme. Sestra će vaditi krv klasičnim putem, staviti u male lijepe provetice koje idu u posebnu centrifugu i ta centrifuga u 8 minuta izmiješa tu krv i mi dobimo plazmu koja nema leukocite, jednostavno samo koncentrirana plazma sa tim faktorima rasta koji su unutra. Prije vađenja krvi lice je bilo potrebno anestezirati kremom. Nakon pola sata i plazma i lice bili su spremni za ubode malene igle. Injektiramo po cijelom licu, ja ću baš doslovce gledati gdje su neke borice, porice, možda stare ožiljke. Plazma je fenomenalna za pigmentacije stare ožiljke, pore i za opuštenu kožu. I konačno tretman je završen maskom od plazme. Verica je 50-ak uboda iglom sjajno podnijela. Sad kad vidim da je to sve ok, sad sam opuštena, da, sad. Evo, ležim i uživam sad. I mi smo je ostavili da uživa. Zaslužila je. Sutra doznajte što je naša ovotjedna prava žena još zaslužila. Petak je dan za emocije koje proživljava naša prava žena. Jer nakon što smo je proveli kroz sve faze uljepšavanja i pomlađivanja, vrijeme je da se rad doktora Nikole Milojevića, Alme Premerl Zoko, Katice Topčić i Žane Kožul uklopi u jednu krasnu sliku. Ja smatram da smo uspjeli gospođu pomladiti. Nije istina da šminka postara. Mislim da ju je jako pomladio i da je jako lijepo stoji. Mislim da je vrijeme da vam skinemo 10 godina kao god okrenete. Tako da je to nešto isto što će vam onak baš lijepo vratiti vaš volumen i onak je mladoliki izgled. Jesmo li uspjeli, reći će Veričine kćeri koje su je i prijavile na naš makeover. One ne očekuju baš veliku promjenu. Svjetlija je, znam, plava nije sigurno. Sad ćemo vidjeti. Ne znam, odok je tijela crven. Zašto ne plava? Pa tata ne voli plave. A kada su ugledale svoju majku, Martina i Leona, gotovo su ostale bez riječi. Isuse, aha, ja sam zgodna. Isuse, moj, to nisi ti, majka. To je lijepo. Pa lijepo, da, neko da su dve različite žene. Isu dobro. Jeee. A si lijepa. I fina miriš. Čovjek nema hrabrosti, obuči nešto što... po prvi put, a kad te neko drugi obuče, onda faktički vidiš kako to sve lijepo stoji na tebi. I da je to super. Verica koju smo mi upoznali bila je 50-godišnjakinja, tek izlječena od karcinoma dojke, poljuljana samopouzdanja i sramežljiva. Danas je to posve druga priča. Pa sa svime sam zadovoljna, super se osjećam. Pet. U stvari ne znam dok le ocjena. Ako je do 10, onda je 10. Sretna sam. I puno vam hvala, šta bih drugo rekla, što ste me izabrali i što ste mi omogućili da me ovako lijepo vučete. Leona i Martina od šoka su jedva prozborile koju riječ. Neočekivano. Mislim se zavolila da će biti nešto opet ono, da će biti sramežljiva pa da će reći dajte vi meni neke široke hlače, neku bezveznu tuniku, ono, kosu, standard, ono, samo malo poštunce. Šminku da neće ni dat, ali ovo je stvarno nisam očekivala.
I jedva čekam sad da se prošećem po Karlovačkim ulicama ovako, odjevena. Vizualno, Martina je bila u pravu. Verica koju smo upoznali i ona s kojom smo se pozdravili doista su dvije različite osobe. I ne samo vizualno, ova Verica je puno sretnija i samopouzdanija.